Dobro večer, dragi pratitelji i oni koji podržaju VBA, Vedran Bađun Adventures. Ispričavam se stvarno što izgleda umorno, što sam, recimo, nisam uspio dekorirati ništa prigodno za ovo, zato što sam, evo, sad sam se vratio. Snima sam cijeli dan u studiju nove rap stvari. Rap koji volim, jel? Tako da nemojte mi zamjeriti na ničemu. Ja sam došao ovdje vam ovo snimiti jer sutra to moram objaviti. Tako sam obećao, nema, ja kad nešto obećam to ću napraviti. Prvo, da se obratim svi ljudima u Srbiji. Čuo sam da vam je ponovo karantena, da su zatvorili Beograd. Žao mi je, šta imam reći? Ta svjetska manipulacija je užas. I tamo što se događa, političari su svi isti, pa tako i vaši, i naši, i ovi, i oni. Sve to ista mjerda. Tako da izdržite, evo, ja ću raditi videa češće, samo da vam je lakše biti doma, eto. To je što ja mogu napraviti sa moje strane. Hvala vam puno, od srca stvarno, za onaj video što ste pogledali u Ameru. Ima 30.000 pogleda iz novog serijala o zanimljivim ljudima, jel? Amer je divan čovjek, krasan, ljudina, znači ja sam ga nanjušio na prvu. Inače ja imam tu sposobnost, ne znam zašto. Ima sposobnost nanjušiti čovjeka, njegovu energiju, je li on dobar, loš ili zao. I nemo, nikad nisam falija. Za Amera sam baš nanjušija da je ljudina, da je dobričina iskonska. I vidi se to u njegovom videu i po vašim reakcijama kako ste ga skužili. Tako da zatražili ste da napravi novi dio sa njim. Ja sam se danas čuo sa njim, mi smo sad pa ajde, čujemo se skoro svaki dan. I pristaje Amer, tako da možete očekivati drugi dio. Neću reći kad, bit će iznenađenje, ali imat ćete drugi dio sa Amerom. Jer on ima priča, čovjek je isto koji ja, mogao bi pričati 25 godina. To je bogatstvo života. Napravio sam, snimio sam već novi serijal koji se zove, mislim, novu epizodu u tom istom serijalu. Prikazat ću Juan Fernandu. To je žena koja je preživjela pad helikoptera i preživljavanje napravila u šumi od 8 dana. U džungli, što nije malo. I onda ćemo pričati malo s njom, sve na španjolskom, ali imate subtitle. Tako, nemojte me molim vas u komentarima stavljati mogao se staviti subtitle, a ja se ovdje, danas sam se kidao cijeli dan dok sam napravio subtitle. Subtitle je jako teško radi, ko ga je radio zna, to je znači ide frame po frame, morate sinhronizirati što ona govori, pisat. Nije lako raditi subtitle. Eto, ja sam ga napravio, tako da, ne znam, na kompjuter stisnite C, na mobitel ako gledate ima opcija za uključiti subtitle i to vam je to. Znači imam subtitle na španjolski i na hrvatski. Tako da, nemojte bilini, nemojte optuživati da nema subtitle kad ima. Ja sve što na španjolskom, na stranom jeziku, ja vam stavim subtitle. Može. Eto ljudi. I sad možemo slobodno, kad sam ovo izbifla, da vam ne bude dosadan, idemo pogledati jednu malu reklamu za Urahan i vraćamo se. Moram vam malo biti dosadan, na mom web shopu, na našem web shopu nađite ovu knjigu, Urahan, zemlja hrabrih, moj ponos. Dakle, tu smo ljudi. Znači, izglasali ste, ja opet kažem, meni je pošteno, ono što izglasate, to stavite. Ja ovih stavim neke opcije, neke ja preferiram, neke ne, ali uglavnom, tako je da ja, šta god vi odlučite, ja ću to staviti. Počeo sam stavljati ove videe stare iz Australije, možete to pogledati, meni je to super su videa, nisu onako stari kon iz Tajlanda, bolja je tehnologija bila, pa su i bolji videi. I ja radim naraciju preko tih snimaka, puštam laganu glazbu od Balale i Štrumana, pardon, uvijek sa prezimenom imam problema. Znači njihova je glazba u pozadini, tako da je sve nekako bolje napravljeno. Pogledajte video, izašao je danas, Australija, Sydney, to je drugi serijal Australije, bit će ih još. Šta sam još ti ja reći oko na brzinu? To je to, to je to. Znači, sljedeća anketa će već sutra biti za sljedeću anegdotu koju želite slušati i to je to. Idemo, znači ova priča dogodila se u oceani. Znači, jako, jako daleko od ovoga, od našeg kraja, jel, od našeg Balkana. Znači, ja sam tamo bio, živio sam u jednom plemenu, ono, fantastično mi je bilo. I sad, ovoga, ja ću vam nekoliko priča izvući iz tog dijela svita, ali ovo, pa onda neću ići na široko i duboko. Znači, ja sam tamo bio, prihvaćen sam bio kao član plemena. Šta to znači? To znači da živim kao i oni. Znači, sve što sam donio sa sobom, ja sam držao u jednom kutu svoje kolibe i uopće nisam to koristio, nego svako jutro se lipo digneš, ubereš par listova i onih grančica sa nekog žbuna i od toga napraviš sebi mudante gačice. Znači svaki dan to lagano zavrtiš oko čune, oko honesa i to je jedina roba koju nosiš. Tako svi oni, znači goli su svi ono. Šta je tamo u biti ima jedan običaj kao nekakve tikvice, znači ono u obliku, onako falusni oblik i oni to izdube, osuše i onda imaju te tikvice. Oni u to stave ovoga vinka, uguraju u to vinka i onda ga gori s jednom vezicom ga zavežu tu ispod prsiju. Tako da imaju te tube falusnog oblika i doli vise muda muškarcima, jer to samo muški nose. I nema veze kolika je ta tuba, znaš, neki imaju tubu do grla, neki imaju do ovdje, neki imaju malu, neku zavrnutu, okrenutu, znaš. To ne znači da njemu Đorđe takav isti, znaš. Đorđe mu može biti ovaki, a on ima tubu do brade, znaš. To sam se isto uvjerio, ja sam mislio u početku kad sam gledao, znaš, da ne znam, da ovaj prođe neki poglavica stari, ima do ovdje tu tubu do vrata, mu zavezano oko ramena, ako on tam, brate, ovome džepeto, prvak svita, znaš. Međutim, ne znam, vidim ga tamo kad se piša negdje i vidim da nije uopće džepeto toliko velik, nego da je ono, da je normalan, jel? Tako da sam se uvjerio da ta veličina nema apsolutno s ničim veze, nego jednostavno to je tako, znaš, on ga ugura u to i nosi ga u tome. Ja nisam uspio naći tu tikvicu, nisam svog Đorđevoga vinka, odnosno Atifa, nisam mogao valiti u to, nego sam onako hoda, znaš, pa mi se neka vidjela čuna, neka nebi, neka si, ali on gologuz sa onom tangom kroz guzicu, to je tako te pleme, znači nije ono neko pleme gdje turisti dolaze, pa nema, to je pleme, znači tu nema ni stakla, ni plastike, ničega, samo prirodni materijal, tako i roba, jel? I ovoga, ja sam tako hodao po plemenu, pustio se koji oni ovo i tamo sam ima, mene su bi jako, jako volili tamo, prihvatili su me nenormalno, ja njih isto, ono, stvarno, sve sam radio šta i oni, apsolutno sve, znači ništa im nisam filozofirao da ću ja njima sad govoriti ovo valja, ne, ja sam sve koji oni. I ovoga, imao sam dobrog prijatelja, znači sa svima sam bio dobar, ono, baš sa cijelim plemenom, baš sam bio nekako, ono, atrakcija njima, jel, ono, Bilac živi u crnačkom plemenu, to je show. I ovoga, znam da sam najviše sam vremena u početku provodio sa tim Jamanom, Yaman en Polume se zvao. Dobija ime zato što svakome govori Yaman. Sad ispričat ću vam u drugom videu zašto baš to pleme zna taj Pidgin English, a ne samo svoj jezik, jel? To sam imao sreću. Taj Yaman, on je recimo živio u Port Moresbyu, to je glavni grad te zemlje, i tamo je bio policajac i ubija čovjeka na zadatku. I to mu se nije svidilo, Port Moresby je tada bio jedan od opasnijih gradova na planeti, baš je bio ono, ne znam, ja sam tamo kratko bio u tom gradu, nije mi se svidio grad i vidio sam da imaju policijski sat, da jednostavno, znaš ono, poslije 10 navečer niko na ulici, puno silovanja, puno ubojstava, sve ograđeno bodljika u žicu, u električne žice, mislim malo manje više ko Bogota, ali puno opasnije. To tako sam ga ja doživio onda. Ja sam se povukao iz tog grada jako brzo. A šta sam ti ja reći? Znači u početku sam se družio najviše sa Poglavicom i s tim Yamanom, sa Kenetom isto. To su sve likovi tamo, utjecajni u plemenu. A kad me Vrać prihvatio, onda sam s Vraćom boravio najviše, Šamanom. o njemu ću napraviti posebna jedan film, ako budete htjeli ostaviti u komentarima slobodno, ako vas to zanima. Ja sam imao 3 šamana u životu, jedan tamo u Oceani, drugi mi je bio u Kostarici, na granici Kostarike i Paname, i treći mi je bio u Amazoni, na granici Brazila i Perua, ne, Brazila i Kolumbije. Tako da imao sam sreću, imao sam dobre šamane. Ono, super su mi rekli, ono, sve što mi je rekao zadnji šaman iz Amazone, sad mi se stvarno događa sve, ne možeš vjerovati. I puno će se toga još dogoditi. I tako sa tim Yamanom, znači, u početku stvarno učija me čovjek, kao se loverakovi, kao se penje nad pal nekako, sve sam učija ta znanja, ludilo je čovjek. Znači, on je ubija čovjeka, nije se mogao s tim pomiriti i otišao iz glavnog grada živjeti nazad u pleme, koje je jako daleko tamo na pučini i 2 stupnja od Ekvadora, ja mislim, ono, savršeno pleme. I sad, mi smo se strašno puno družili i tako način kao se opustio, on je nosio tu tubu jednu veliku, ono, njemu je bila skoro do brade, tuba u kojoj mu je bio džepeto, Vinko. I nije mene zanimalo kolika je njemu parip, šta me briga, brate mili. I mi ono šetamo, sad mi ono, ne znam, jedan dan loviš, drugi dan riboloviš, treći dan bereš ovo, a to je takav život u plemenu, jednostavno naveće bumnjaš, ludilo, on se uvijek smije, ima crvene zube od onoga što žvaću, izgleda pravi ono ljudoža, bradurina crna, čelav, jak ono, strašno mišićavi su oni tamo, sami od sebe, prirodno, takva rasa. I on jedan puno, znaš, uvijek me pogleda, ništa ne prokomentira, pogleda me, ništa prokomentira. Jedno jutro me došao probudit, da kao u stilu, ajde s menom idemo lovi rakove. To su brate rakovi što kidaju kokose u orahe, naš penje se gori po deblu, popne se gori, okine kokosa u orah, da znaš kakva klišta ima. Možete na internetu potražiti, coconut crabs se zovu. I idemo mi kao lovit njih jer delicija su, stvarno su dobri za istu. Uff, kad se sitnim, sami ide voda na usta. I dođemo mi, on mene ujutro budi, znači ono zoron, probudi me, i pogledam, ja se diga ono iz onoga hamoka, diga se golcat i on me gleda ovako i kaže, nije mogao izdržati više, kaže, ti zadovoljan sa tim svojim Vinkom? Ja ga gledam ovako, malo mi neugodno što mi gleda Đorđa, ja kažem, a brate mili, jesam, nisam nikad imao nikakvih problema, šta je ovo neka normalna veličina u mom plemenu, sad ja njemu govorim, on mene gleda ovako. No što me ovako Mirka, pa iz jednog kuta, drugog, ja gledam, jebate pas jarac, ajme cirkusa, ono, malo neugodno, jel da te muško gleda, šta ja znam, meni to nije prirodno. I ja mu kažem, pa šta znam, nisu u ovom tvom plemenu svi obdareni sada, imaju svi maškline, ono, vidio sam da imaju manje od mene, koji ja, neki imaju veće, najnormalnije, ono, zašto bi ja sad imao neki kompleks od toga, znaš. Ne, znam, ali ja ti mogu pomoći. Kako je ono, ajde, šta imaš u glavi, ne treba mi pomoći, ali šta imaš u glavi, šta ono želiš? Pa prijatelju moj, ima jedna ovdje magija koju sam ja naučio od našega šamana i mogu ti reći da pomaže. Sada gledam, daj brate, ne zanimam, ajmo mi će lovi rakove, ne, reci mi jesi se popiša sad jutro prije što se diga. Ja ga nisam, ali pišam se, odlično, pratiti mene. I ono, ajde dobro, idemo i sad kod majke rođe zaboravio sam ubrat nove mudante, nove gađice za stabla, ja onako gol sa njim, ono polu gol s menom, više sam ona jaja, brate, crna, ima tu tikvicu do ovdje. I sad mi pićimo i on mene dovede do, ono, idemo kroz šumu, jel sam je grizu, komarci, svašta nešto, mi dođemo jedno stablo koje onako čudno skroz ima deblo i granje, ko da raste iz nekih prstenova, ono, preludo. I on meni kada čekaju ovdje, znaš, ja kajem, dobro, samo nešto na ovom svom jeziku izbrlja i dođe do mene i kaže, ajde popišaj se po korijenju ovoga stabla i zadnje kapi namaži po svojim prstima na rukama. I ja ga gledam, ono, šta je ovo, ja ne brini se, napravi kako sam ti rekao, dobro, ja izvadim džuru, popišam se ja po tom korijenju i zadnje kapi, ja namažem se im po prstima, kako je reka sve. I on skine jedan taj ono, kao da je to neka kora okrugla, ko neki prsten duguljasti, tako to raste. Ovako ga, skine ga sa te zadnje grane I kaže, sad to što imaš na prstima namaži po ovome ringu, po ovome krugu, po tome, jeli, prstenu. Hajde, napravi sad to sve tu, i on to uzme i vrati nazad na tu granu. Kada navrnjava voćku, tako to nekako izgleda, nabije, tup, i kaže, ovo će sad rasti. I mi nastavimo dalje, samo meni, evo, smije se, s onim dubokim glasom. Ja gledam, pa šta si mi napravio, šta je sad? Kaže, vidit ćeš sad kako to stablo bude raslo, tebi će se đuro produžiti. Ja gledam, ma daj, ne zajebava. Kaže, vidit ćeš, ja gledam, ma daj, ne može to, nema nikakve logike, šta ti kaže on, šta ti pokaže logiku, ja se sad pripravljam, kakvu logiku će mi pokazat će ovih, znaš, ono, odmah sam zna da od njega ovih, ono, očekivat neke ludosti, ja gledam, odmah vidim da će biti neki cirkus, kaže, aj pokaži. I sad on skida tu vezicu, šta mu je ta tuba, šta mu je zavezana, samo to skida i to padne doli, znaš, i sad ja gledam, kaj on počeo izvlačit, kad je on počeo izvlačit kao centimetar po centimetar te svoje anakonde, u biti nije anakonda, nego je mrežasti piton, brate mili, to kad je izašlo, ja sam ga pitan, imaš ti oružan list, brate, zato to je ono šmajser, ja ono, prvo ono, znaš, ono, neugodno ti je gledat, ali brate, mili, pa kad on izvadi tu zmijurinu sa glavom, ono, šarplaninca, ono, pa ne možeš vjerovati šta je to, će on je kompletna ta tuba koja je ovako široka i njemu do brade, ona je kompletno bila puna, ljudi puna. Znači ja većeg džuru u životu nisam vidio. I on se počeo kreveljit, znaš, kad mi je vidio izraz lica, ja se ono splanirao, šta je ovo sina ti milog? Kaže on, najveći je u ovome, u plemenu, ja kažem, ja mislim da je najveći na svijetu, ja mu govorim, on krepao smije i kaže meni, ja sam se privario kad sam bio kao ono u pubertetu, kad sam bio kad tek postaja muškarac, to sam napravio na mladom stabalicu koja je tek izrasla. I vidi šta mi se dogodilo. Ajme kada se sitim, brate, ja sam, pazi, ja sam hetero 300%, ali kad se sitim tog mrežastog pitona, brate mili, to je za noćnu moru imat, ja ne znam koja žena sa njim može leći u krevet, ja ne znam koja to može primiti, to je, brate, ono, užas, on ga može, ne znam. Pita se ga ja budala, ja ga pitam, dobro, kad je spušten stoji ti taman u toj tubi, ti moraš imati veću tubu kad se uzbudiš. Kaže, ono, nema velike razlike, ne probudi se on toliko puno. Što mu to znači, nemam pojma, ali to je komedija. Ja nikad tu scenu neću zaboraviti, kad on počeo njega izvlačiti, a sve čeka, ono, kad će to, znaš, ono, kad će blip, kad će izletiti, ma, brate, ne izleće to, i tako onda, blip. Ajme. Eto ljudi, ajme, sam za sebe nasmijem kada se sitim toga. Iz ove oceane isto imam dosta priča, baš ih imam dosta lijepih, krasnih priča, to mi je jedan dio života super lijep. Pa eto, ne znam, je li bila vulgarna priča, napišite mi slobodno, stavite slobodnu kritiku neku, ako vam se ne sviđa ovakva vulgarnost ili ako sam bio nepristojan, nešto tako da znam u buduće. Ali to je to je jedan događaj iz mog života, jedna anegdota koju ja sam jednostavno moram s vama, ja mislim da ona čak sam u nekoj, možda sam nekom intervju prije da to ili sam pričao, napisao svoje nekoj knjizi, nemam pojma, nisam siguran, ali uglavnom to je jedna priča koju ja stvarno ono nikad neću zaboraviti i jako upečatljiva i ja sam je podijelio s vama na kanalu i to je to. Ne znam jeste li išli za tim, ali Željko, moj prijatelj iz Beča, je napravio kompletan redizajn svih mojih tumbova i kanala. Općenito, gledajte šta radi čovjek, ono, stvarno je pretalentiran i napravio je ovo svaka mu čast, ono, stvarno, ja sad, ono, poželim ja pogledam ponovo stare videe kako je čovjek dobro napravio posao. Željko, chorusband iz Beča, puno ti hvala. Napravio se odlično. Inače, taj cijeli tim koji se skupija VBA tim je show. Evo, ovo je druga knjiga, Lažni bogovi, koja će izaći uskoro, nadam se. Na tom web shopu kojeg je napravio Pop Art Studio, vi možete naći sve tri moje knjige putopisne do sad. Dejan Popović koji vodi Pop Art Studio tim je napravio show, može se naći glazba od Balale i Štrumana, knjige, ove putopisne knjige, fantazije, ove maskice za mobitele, kape, majice. Evo moj prijatelj, trener Talanskog boksa iz Zagreba, mi je napravio tu čast, znači fantaziji, sve knjige u biti, ono, svakakve te merchandise, jeli, svakakve te sitnice se mogu pronaći na kanalu. Svaka ta kupnja normalno da meni pomaže da nastavim putovati, raditi svoj rad. Ovo je sve s ljubavlju napravljeno, tako podržite rad Vedrana Bađuna i hvala lipa. Eto ga, dragi moji, znači pokazao sam vam, ispričao sam vam priču, pokazao sam vam dvije reklame za svoje knjige fantasy koje su, ono, ne znam, najveći ponos koji što sam u životu napravio, obožavam te knjige. I žao mi je što ne mogu držati u ruci jer ne može mi poštom doći priko oceana, ali ono, sad bi ja nju čita ponovo, ono, rukama mi je drža. Napisao sam 110 stranica 8. knjige te trilogije, znači jedino dobro u ovoj koroni i ovoj gluposti je to što mogu pisati, imam vremena. I snimat spotove, snimat rap pisme, to isto. Znači iskoristio sam opet u kreativnost. To je to. Još jednu stvar da vam ne zaboravim. Htio sam je na početku staviti, ali evo zaboravio sam. Znači, kako se zove, onaj video, anegdota o pismi zahvale u Africi. Sad ću vam reći jednu stvar što sam naučio od šamana, ja ću vama to reći, možete vi vjerovati, ne vjerovati, ali to je tako. Ovako vam stvari stoje, znači ja sam nju namjerno stavio, iako sam znao da će ona ima jako malo pogleda u odnosu na druge anegdote, ja sam to znao, ja to ne mogu faliti. Ali sam je stavio namjerno, zašto? Sad ću vam reći, znači zamislite se dobro, znači svi ljudi koji su slušali tu priču i naježili se, imaju dobra u sebi. Evo, krepalo mi je svjetlo, pardon. Pardon, bilo mi nestalo svjetla. Znači, svi ljudi koji imaju, koji su osjetili, koji su naježili, tokom te priče imaju dobra u sebi. I to masu. Zato vi znate koji ste se naježili, 100%. Znači, gajite to dobro. Vi ste dobri ljudi, 100%. Oni koji su osjetili, ovo je prepatetično, ovo je... Vi ste loši ljudi, 100%. Ne znam li vas ima, ali ste loši ljudi i maknite mi se s kanala. Znači niste ovdje, dobrodošli ste vi svugdje, zato što ste pristojni, ne vriđate mi to, ali neće vam biti ugodno na ovom kanalu. To vam ja mogu, ja nisam, meni je rekao šaman da sad bili šaman, ja tu titulu ne želim uopće prihvatiti. Ne zato što mislim nešto loše o njoj, nego zato što nisam je dostojan. Ali ma mogu reći ja iz svoje duše, znači i to sam naučio od njega, te stvari. Znači, ako ste osjetili da ste se naježili, imate masu dobroga u sebi. Ako ste osjetili gađenje, ako ste osjetili šta sere, koja je ovo patetika i to, niste dobre osobe. Niste dobre osobe. Znači, nađite nešto drugo, pratite nešto drugo, jer tu, ovdje na ovome kanalu, ne mogu reći se forsira, nego se gaji, hrani, dobro i ljudskost. I to je to, ljudi moji. Puno vam hvala na svemu, nešto zez algoritam, u zadnje vrijeme subscriberi niti se penju, niti se silaze, u skladi skinijam ih je neki 400, ono, fum, pa da su to neaktivni bili članovi, nemam pojma. Pogledi manje više, ali kažem, nećemo se mi ubiti za to. Idemo dalje, napredujemo, kad dođem do 100 000, po obećanju idem u gadnu džunglu, ne da bi začepija u usta hejterima, nešto tako, to me ne zanima, nego jednostavno da sam sebe testiram koliko mogu. To je to, ljudi. Možda je predug video, ali kažem, neću se više limitirat, gledat na sat, ne. Pričam dokle vozi priča. Vedran Bađun Adventures, VBA, idemo ljudi.